Iz svega što je rečeno, izlazi da su dinarski ljudi nesumnjivo obdareni živom maštom. Uz nju ide pjesničko i umjetničko osjećanje, pokazano u pjesmama koje su dobro poznate i koje se smatraju kao najbolje slovenske narodne pjesme. Neke od srpskih pripovjedaka August Leskin, njemački lingvist, stavlja u red najljepših koje u književnosti postoje. Zbog narodnih pjesama Adam Mickijević, poljski pjesnik, smatra Srbe za pjesnike slovenskoga svijeta. To su pojedinačne pjesme ili čitavi ciklusi, kao što su neistorijski ciklus, pretkosovski, kosovski ciklus, pokosovski ciklus, ciklus o Marku Kraljeviću, hajdučki ciklus, ciklus o oslobođenju Srbije i Crne Gore. Jezikom punim slika dinarski su ljudi uspjeli da izraze svoja najdublja osjećanja, svoja junačka djela i nedaće, ljubav za slobodom, pravdom i nezavisnošću, svoju nacionalnu misao i nacionalni ponos i svoje opšte poglede na ljudsku sudbinu. U ovim se pjesmama izražava nacionalni moral, naročito u onima koje se odnose na srpsku istoriju iz doba Nemanjića i Kosova. Često se s razlogom reklo da Kraljević Marko u pjesmama oličava karakter srpskoga naroda, bar bitne crte toga karaktera, one koje se nisu razvile. Stvaralačka mašta i ukus se isto tako manifestuju u manje poznatim djelima narodne umjetnosti, u rezbariji, ćilimarstvu i u vezovima. U ornamentima, na primjer na ženskim košuljama, koje često ostavljaju vrlo lijep umjetnički efekat. Ova narodna umjetnost izražava osjećanje radosti, blagosti i oduševljenja. Izgleda da su geometrijski oblici ove umjetnosti vrlo stari. Dinarski svijet pokazuje u običnom životu dosta bistrine ili brzog shvatanja, nerijetko i dosjetljivosti i hitrine duha. Iako su neki ovdje onde duhovno zavaljeni, nisu duhovno tromi, nije im duh zamagljen i nemaju one neodređenosti i nejasnosti. Dalje, nesumnjivo imaju intelektualne osjetljivosti, naročito sposobnosti da tačno i istinito osjete i pogode, da ocijene, da iznađu, imaju dakle invencije. Teško je odrediti kolika je amplituda toga intelektualnog dara, jer narod nije izrađen. Uglavnom se može ovo izvesti. Dar je raspoređen gotovo na cijelu narodnu masu, koja pokazuje dosta duhovne živosti i pravumnosti. Tupavih gotovo nema. Ali amplituda dara po pravilu nije velika. Najveći broj takozvanih darovitih davao je do sada male rezultate.
mahom ne razrade poslove, ne samo na djelu, već i u mislima, do krajnjih konsekvencija. Vrlo rijetko urade što god potpuno. Često misle da je isto vidjeti ili osjetiti i izvršiti. Ima dakle dosta površnih. Kod mnogih ljudi je darovitost vrapčije intenzivnosti. Ali amplituda dara je u vezi sa kulturom. Sa višom kulturom raste izdržljivost. Sve je više savjesnosti i ojačaju sposobnosti naroda koji ima dara. Izuzetno ima i velike darovitosti. To je na prvom mjestu pokazao narod kao cjelina, time što je bio kadar da primi i razvije duboki utisak, kao što je kosovski, da ga vijekovima razvija i raščlanjava i prečisti u velike narodne misli. Dalje, time što je kao cjelina imao moralne i intelektualne smjelosti i inicijative. Nije se nikad mirio sa nepravednim i neistinitim političkim i društvenim stanjima. Težio je stalno za novim i boljim. Dizao je revolucije. Velike narodne tvorevine južnoga slovenstva vezane su za dinarski tip. Crkva Svetog Save, narodne pjesme, stvaranje i širenje Srbije. Veliku darovitost i prostrane koncepcije pokazali su dinarski samouci Karađorđe, Miloš, Vuk Karadžić, Njegoš. Ljudi dinarskog tipa, poznate mučeničke istorije, koji su se vijekovima borili za život i održanje, kopali i mač držali, dali su u stvari mnogo i pokazali znatnu darovitost. I po moralnim i po intelektualnim osobinama oni su sposobni za visoku kulturu.